Sabina, kako je protekao sastanak? Pa svi su nekako nakon sastanka bili zadovoljni, kažu nije bilo disonantnih tonova. Prvo je premijer iznio stavove vlade, potom je potpredsjednica Pusić rekla što je Hrvatska sve do sada učinila, što još planira učiniti. Nakon toga su se svi uključili u raspravu. Primjerice Tomislava Karamarka, šefa HDZ-a, zanimalo je hoće li biti nekih diplomatskih akcija ukoliko arbitražni sud neće baš donijeti odluku koja bi išla Hrvatskoj na ruku. Nakon toga su se svi složili da je zapravo najbolje za Hrvatsku da se istupi iz arbitražnog postupka. Vlada bi sve ovo trebala staviti na papir, ove zaključke, oporba će ih podržati, kažu, ako naravno bude sve onako kako je danas bilo na sastanku i dogovoreno. Predstavnici parlamentarnih stranaka stizali su u vladu. Na sastanak s premijerom Tomislav Karamarko prvi put. Kratko rukovanje. Šef oporbe sjedio je preko puta premijera. Sastanak je trajao nešto više od sat vremena. Među strankama suglasje. Došlo je do jednog ozbiljnog incidenta i moramo van. Nema nam druge. Ne možemo u takvom aranžmanu više djelovati. To je ugovor, to je procedura koja je kontaminirana. U Americi bi se to reklo mistrial, dakle greška u postupku koja praktički postupak poništava. Zadovoljan je i Karamarko jer na ugrozu nacionalnih interesa, kaže, svi reagiraju isto. Zato je meni drago da smo mi prvi predložili ovakav sastanak i na neki način oslobodili tu nekakvu klimu u odnosima, jer ovo je nešto što nadilazi stranačke interese, interese nekakve kampanje i naše buduće pobjede na izborima. Dakle, pozitivna atmosfera. Pa mislim da je, jer je bila konstruktivna, otvoreno se razgovaralo. Premijer od Sabora očekuje jednoglasnu podršku. Kako sada stvari stoje, tako bi trebalo i biti. Zadovoljni smo, štite se hrvatski nacionalni interesi. Da Sabor... Svi ste na istom tragu. Hvala Bogu da jesmo, jesmo. Sabor će u srijedu raspraviti, daće nalog vladi, znači vlada treba poštivati zaključke Sabora, ali mislim da smo svi na istom tragu. Kao što je vlada 2009. tražila od Sabora da vlada potpiše, dopusti potpisivanje sporazuma, nakon toga je ratificiran, tako će sada Hrvatski sabor ovlastiti vladu na sve daljne korake oko izlaska. Rasprava je bila vrlo otvorena, što je jako dobro, prema tome apsolutni konsenzus oko odluke koje je potrebno donesti u Hrvatskom saboru postoji od svih parlamentarnih političkih stranaka. To je stav SDSS-a također. Osim saborske sjednice čeka se i odgovor suda. Odgovor je već stigao u tom smislu da je Slovenija dobila rok da se očituje o tome. Hrvatska ne vjeruje kako bi moglo doći do posljedica zbog jednostranog raskidanja sporazuma. Slovenija se ogriješila, kažu, i za to postoje dokazi. Premijer nije želio reći je li se čuo sa slovenskim premijerom, kao ni jesu li hrvatske tajne službe upletene u cijelu priču. Sabina, kakva je daljna procedura? U srijedu će biti održana saborska sjednica. Dogovoreno je kako će govoriti samo predsjednici klubova stranaka, kako ta rasprava ne bi otišla u nekom drugom smjeru. Nakon toga se očekuje da se donese iz glasa jednoglasnom, dakle odlukom da Hrvatska izlazi iz arbitražnog postupka i nakon toga će Hrvatska službeno povući svog arbitra. No, očekuje se i što će reći arbitražni sud, jer podsjetimo, šefica diplomacije je pisala sudu i podastrela sve zapravo dokaze nezakonitih radnji Slovenaca. S Markova trga javila se Sabina Tandara-Knezović.